izbore u Novskoj došlo do promjene vlasti, odnosno prije vremenih izbora, budući da je bivši gradonačelnik Novske postao ministar, kao što znate, u vladi. Tako da sam imao jedan sastanak sa novom gradonačelnicom Novske i imamo određena sporna pitanja koje zajednički rješavamo, ne bi o tome dok ih ne pokušavam, ne riješimo na zajedničkom sastanku koji bi se trebao dogoditi novi u sljedećih tjedan dana, kako bi mogli prijaviti zajedno projekt kompostane u Novskoj na trenutno otvoreni natječaj za EU sufinanciranje. Treba će nam barem polovica tog novca biti osigurana iz proračuna, maksimalno možemo polovicu tog novca osigurati iz EU projekata i Fonda za zaštitu okoliša, ostatak ćemo morati iz proračuna, radi se ukupno o projektu od 240 milijuna kuna. Koliko je kapacitet trenutačni na Jakuševcu da se može biti da preraditi mjesečno godišnje? To ćemo morati provjeriti, pa ćemo vam javiti, ne znam napravo takvu brojku, ali u svakom slučaju znam da trenutno nije problem u kapacitetu, iako jasno je da će nam trebati nova kompostana i rekao sam to više puta. Ali ovo što smo imali sa situacijom sa inspekcijom je bila količina komposta koja je bila tamo neprodana, odnosno nepodijeljena, tako da se to sad, kao što sam već rekao, riješilo. I vjerujem da će s vremenom, evo zato i populariziramo ovu akciju, da građani što više zapravo pokupe, evo, iskoriste ovu, da besplatno uzmu kompost, jer mislimo da je isto tako red da građane nagradimo za to što odvajaju bio otpad, da onda i kompost mogu dobiti besplatno. Uđe, po gradu ima sve više papira i plastike koja se, evo, ne stiže odvesti. Zbog čega? Jasno je zbog čega, zato što su kapaciteti čistoći takvi da smo povećali broj odvoza mješanog otpada u centru grada i da se povećalo odvajanje. U isto vrijeme se smanjila jako količina mješanog otpada, a se povećala količina plastike i papira. I sada zapravo će doći do nečega što se već desilo u Ljubljani i u drugim gradovima, kada se rade ovakvi novi modeli odvajanja, smanjuje se zapravo broj odvoza miješanog otpada tjedno, a povećava na mjesečnoj razini broj odvoza plastike i papira. Tako da ono što mogu najaviti da ćemo prvo smanjiti broj odvoza miješanog otpada na jednom tjedno u obiteljskim kućama koje imaju svoje kante na svojim parcelama, u svojim dvorištima, a u isto vrijeme odmah krećemo sa povećanjem na jednom tjedno odvoza plastike i papira. Znači, tim kapacitetima oslobodit ćemo kapacitete da češće odvozimo plastiku i papir, jer je došlo doista do ogromnog porasta u odvajanju papira i plastike, kako je stupio novi model na snagu i kako građani kupuju ZG vrećice, pa onda im je u interesu da što više odvajaju kako bi manje platili uslugu.